Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja u kojoj naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U nastavku emisije pogledajte. Prevencija slabovidnosti. Od 1. siječnja djeca će se pozivati na preglede. Podizanje svijesti o važnosti mentalnog zdravlja među mladima projektom Promicanje mentalnog zdravlja – Pogled u sebe. Sve što vas zanima o trudnoći i porodu možete doznati na radionicama za trudnice u Zagrebu. Ambliopija je najčešća patologija vida u djece i vodeći uzrok sljepoće na jednome oku, a definira se kao gubitak dijela vidnih funkcija, osobito vidne oštrine. Kako bi se poboljšao odaziv hrvatskih četverogodišnjaka na preventivne preglede na slabovidnost, u Ministarstvu zdravstva predstavljen je novi protokol provedbe tog programa, po kojem će se od 1. siječnja djeca pozivati na preglede umjesto da ih, kao i do sad, roditelji sami naručuju kod oftalmologa, nakon što su obavili sistematski pregled kod pedijatra. Nakon što je 1. lipnja 2015. u Hrvatskoj uveden obavezni pregled djece s navršene 4 godine života na slabovidnost, kojemu je cilj na vrijeme otkriti ambliopiju kao najčešći oblik patologije vida kod djece, proglašen je i Nacionalni dan ambliopije. 12. rujna na inicijativu Klinike za očne bolesti, Kliničke bolnice Sveti Duh. Svima onima koji su sudjelovali u ovome projektu, koji će osigurati da kod brojne djece diljem Hrvatske bude prepoznata slabovidnost koja se može tada izliječiti, to je objasnio profesor Bušić, ako se uđe u projekt na vrijeme, odnosno prepozna, kad se još razvija i mozak i oko, ta djeca će biti zdravi ljudi, u protivnom će cijeli život slabo vidjeti. Inicijativa o pokretanju Nacionalnog dana ambliopije utemeljena je na rezultatima projekta Ambliopija u četverogodišnje djece grada Zagreba. Od 2011. do 2014. godine u zagrebačkim je vrtićima pregledano oko 16.000 četverogodišnjaka, u svih 60 vrtića u vlasništvu grada te 11 privatnih vrtića, a ambliopija je utvrđena kod 8% djece. Ja sam jako ponosan da je zahvaljujući rezultatima toga istraživanja koje smo proveli u gradu Zagrebu, koji inače ima najveći broj nadstandardnih programa u zdravstvu, resorno ministarstvo sa dosadašnja prethodna dva ministra, ministrom Vargom i ministrom Nakićem, prihvatilo taj program, uvelo nacionalni program ranog otkrivanja slabovidnosti i u Hrvatskoj kao prvoj zemlji svijeta ustanovljen je odlukom Hrvatskog sabora Nacionalni dan ambliopije. Ambliopija je najčešća patologija vida u djece i vodeći uzrok sljepoće na jednome oku, a definira se kao smanjenje ili gubitak dijela vidnih funkcija, osobito vidne oštrine. Rizični čimbenici za nastanak u više od 90% slučajeva su izražene refraktivne greške i strabizam. Liječenje ambliopije traje do postizanja za dob odgovarajuće vidne oštrine, a to je u pravilu do 7. godine života. Što znači da u jednoj prosječnoj generaciji 40.000 četverogodišnjaka ambliopnih, odnosno slabovidne djece ima oko 3.000. Ljepota ove priče je da od tih 3.000 u Hrvatskoj, dakle od tih 8% slabovidnih, preko 90% u potpunosti može biti izliječeno ako se otkrije sa 4 godine. Ja sam sretan ko malo dijete da to ide i da je ovo danas točka na i, odnosno objava da smo na pravom putu. Bilo bi bolje da na svim razinama budemo više zajedno, bilo bi bolje ne samo djeci, nego svima nama. A djeca su ipak naša budućnost. U Ministarstvu zdravstva predstavljen je i novi protokol provedbe tog programa, po kojem će se od 1. siječnja djeca pozivati na preglede, umjesto da ih kao do sad roditelji sami naručuju kod oftalmologa, nakon što su obavili sistematski pregled kod pedijatra. Na čelu referentnog centra za dijabetes u trudnoći u Klinici za ženske bolesti i porođaj u Petrovoj bolnici je Marina Ivanišević, specijalistica ginekologije i opstetricije. Profesorica Ivanišević svojim je originalnim istraživanjem, koje je provela na 60 trudnica, došla prvi put do zaključka da novorođenčad majki, koje imaju šećernu bolest tipa 1, imaju ujedno i veće koncentracije ukupnih masnih kiselina u usporedbi s kontrolnom skupinom novorođenčadi zdravih majki. Ova neravnoteža može biti pokazatelj njihovog povećanog rizika za razvoj pretilosti kasnije u životu.
U ovom slučaju, s obzirom da dijabetes tipa 1, šećerna bolest, koja znači postoji od ranije i s njom žena ulazi u trudnoću, je vezan na poremećaj metabolizma glukoze i lipida. Mi znamo vrlo dobro da smo uvijek fokusirani na regulaciju šećera kod šećerne bolesti, međutim masnoće igraju veliki problem i taj poremećeni metabolizam lipida je zaista ključan i treba na njega obratiti pažnju. Stoga smo htjeli i proveli istraživanje na 30 žena koje su bile trudne, a bolovale su od tipa 1 šećerne bolesti, i uzeli smo 30 žena u kontrolnoj skupini kao zdravih da bismo vidjeli je li postoji razlika u sadržaju ukupnih lipida u njihovoj krvi, u krvi vene i arterije pupčane vrpce, odnosno umbilikalne arterije i vene kod novorođenčeta. Pratili smo te žene kroz trudnoću i prilikom porođaja smo uzeli krv od majke i tako isto iz pupčane vene i pupčane arterije od novorođenčeta. Tu krv smo kasnije putem metode plinske kromatografije odredili smo iz nje ukupne masne kiseline i frakcije zasićenih, mononezasićenih i polinezasićenih masnih kiselina. Rezultati koje smo dobili su originalni, po prvi puta se susrećemo sa takvim rezultatima u takvoj skupini trudnica i vidjeli smo da kod majki koje su oboljele od tipa 1 šećerne bolesti i onih koje su bile zdrave nije bilo razlika u sadržaju ukupnih lipida, međutim kod djece, novorođenčeti majki od koje su oboljele od tipa 1 šećerne bolesti, našli smo udio ukupnih lipida i njihovih frakcija, znači zasićenih, mononezasićenih i polinezasićenih masnih kiselina, povišene kod djece novorođenčadi. Treba naglasiti da su to bile trudnice koje su bile dobro regulirane što se tiče šećerne bolesti i nije bilo za očekivati takav rezultat. Takav rezultat ukazuje sa još dodatnim parametrima koje smo odredili, kao što je inzulinska rezistencija kod te djece, C-peptid kao znak da su ta djeca pokušala regulirati vlastiti metabolizam još u maternici, da su oni praktično podložni kasnije debljini u kasnijem životu. Nijedno naše od prošle godine kontrolirano, randomizirano istraživanje na trudnicama, isto tako sa dijabetesom, gdje smo bili finalisti, je pokazalo da dodatak prehrani u smislu omega-3, što je svima već dobro poznato, to je dokozaheksenska i ekozapentenska kiselina, poboljšava funkciju gušterače kod tipa 1 šećerne bolesti, dolazi do njezinog blagog oporavka tijekom trudnoće. Kada gledamo ove frakcije koje smo dobili sada kod ove novorođenčadi iz ove studije, vidimo da je omjer loših i dobrih masnih kiselina u korist loših masnih kiselina kod novorođenčadi iz dijabetičnih trudnoća, što još dodatno potkrepljuje da bi trebale te trudnice uzimati suplementaciju omega-3, ne bismo li doveli te omega-3 u nadređeni položaj prema lošim masnim kiselinama u krvi te novorođenčadi, omogućili da te dobre masne kiseline eikozapentenska i dokozaheksenska kiselina kroz moždanu membranu krvožilnu dopru do mozga djeteta, pomognu mu za njegov razvoj i izreguliraju osovinu glukoze i inzulinu u njihovom organizmu i praktički ih učine i izjednače sa zdravom novorođenčadi. Problemi u ponašanju, štetna uporaba interneta, kockanje, eksperimentiranje te zlouporaba droga i alkohola samo su neki od pokazatelja mentalnih poremećaja kod mladih. Stoga su projekti za zaštitu mentalnog zdravlja kod djece i adolescenata jedan korak na putu prema sprječavanju suicidalnog i problematičnog ponašanja. Jedan takav projekt je promicanje mentalnog zdravlja pogled u sebe. Promicanje mentalnog zdravlja pogled u sebe program je edukacije na koje su sudjelovali nastavnici te stručni suradnici iz srednjih škola u Centru za zdravlje mladih. Projekt se provodi već treću godinu, a u prethodnom je razdoblju obuhvatio 9 srednjih škola na području grada Zagreba, odnosno 1121 učenicu i učenika trećih razreda. Za školsku godinu 2018. i 2019. predviđeno je provođenje projekta u 11 novih srednjih škola na području grada. Svaka aktivnost koja pokušava osvijestiti među ljudima
važnost onog što ako se zapusti dovede do takvih situacija je dobra i važna, pa tako i ova. Najvažnije je u svemu tome što grad Zagreb kroz svoj ured za zdravstvo i ured za obrazovanje ulaže goleme napore u očuvanje mentalnog zdravlja i unapređenje mentalnog zdravlja. Ovo je prilika evo, da malo osvijestimo znanje iz tog područja. Ovdje je danas temeljna uloga zapravo adolescentna kriza kojoj podliježu svi adolescenti i mi danas ovdje učimo kako će ta kriza najbezbolnije zapravo proći bez dodatnih posljedica. Prema mišljenju stručnjaka, 16-godišnjaci imaju najdestruktivnije ponašanje prema sebi, ali i prema okolini u kojoj žive. Upravo u tim godinama adolescenti pokazuju najveći otpor prema autoritetu. U tom periodu baš adolescenci u trećem razredu gdje će se ovaj program poviri malo u sebe, upoznaj sebe i provoditi, zapravo je vrlo svrsishodan. Jer sam primijetila baš u trećem razredu da se javlja najveći otpor prema autoritetu, najdestruktivnije ponašanje, nalaze se u periodu između djeteta i muškarca i upravo to nasilno rušenje autoriteta često puta dovodi ih u velike probleme. Ne čuju autoritet i upravo ulazak vršnjaka kao edukatora u učionice zasigurno će imati velike i kvalitetne učinke na njihov pozitivni razvoj i dobro formiranje. Komunikacija je često glavni problem ili rješenje nekog problema, ovisno ima li je ili nema. Stoga je predavanje stručnjaka bilo posvećeno i ovoj temi. Danas govorimo o očuvanju mentalnog zdravlja mladih, odnosno adolescenata. I ovo je jedan od načina, a taj je da otvaramo način vršnjačkog komuniciranja o osjećajima kao preduvjetu i modelu govorenja o osjećajima. Dakle, naprosto želimo kroz institucionalni nivo osigurati da mladi jedni s drugima što otvorenije i što više i što sadržajnije zapravo govore o tom šta ih zapravo muči, jer ćemo na takav način prepoznati kom eventualno treba pomoć, kome ne treba pomoć, ko će si u konačnici možda sam pomoć. Na koji način prepoznati da je adolescent sklon suicidalnom ponašanju? Biti s njim. Samo tako. Dakle, i roditelji i nastavnici. Ja se naravno sad malo šalim na pitanje koje je vrlo općenito i široko, a vjerujem da će sadržaj ovih predavanja u dobroj mjeri odgovoriti. Razgovarati treba o svemu. U svijetu interneta i novih tehnologija može se živjeti i bez ovisnosti. Društvene mreže i novi mediji ne potiču ovisnost i problematično ponašanje kod adolescenata, ako roditelji razgovaraju sa svojim djetetom. Mislim da ne smijemo govoriti da ih je potaknulo, niti nikako da bilo kakvoj novoj tehnologiji dajemo nužno ovaj ili onaj predznak. Naprosto s tehnologijom se učimo svi živjeti. Na sreću ili na nesreću se adolescenti snalaze puno brže od onih od kojih se očekuje da im pomažu. I to je pitanje, je li to dobro ili loše. Naprosto je tehnologija tu i nosi neke elemente kojih nije bilo bez te tehnologije. Ako ćete od brzine izmjene informacija, činjenica da se neki kanali komunikacijski otvaraju kojih nije bilo prije. Dakle, tehnologija je tu i mi ju zapravo moramo adekvatno koristiti. Jedan od glavnih ciljeva projekta je kroz komunikaciju, edukaciju i radionice podići svijest o važnosti mentalnog zdravlja među mladima, te predstaviti mehanizme očuvanja i osnaživanja mentalnog zdravlja. Dodiplomski studij sestrinstva u Pregradi postoji već 10 godina, a djeluje u okviru Medicinskog fakulteta Sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera iz Osijeka. Veliki broj izvrsnih zdravstvenih ustanova na području Krapinsko-zagorske županije zalog su da će studentice i studenti nakon ovog studija dobiti izvrsnu naobrazbu kroz praktičan rad. U Krapinsko-zagorskoj županiji postoji nekoliko visokoškolskih ustanova. Jedna od njih je i u Pregradi. Pa o čemu se tu zapravo radi? Radi se o dodiplomskom studiju sestrinstva, dislociranom studiju Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku.
Već imamo skoro 10-godišnju tradiciju ovog studija kojeg su polazili brojne studentice i studenti, ne samo iz Krapinsko-zagorske županije, nego i iz cijele Hrvatske. Temeljem svega toga moram reći da je dokazana kvaliteta ovog dodiplomskog studija u Prigradi, na kojem su doista svoje prve akademske rezultate ispekle brojne generacije naših studentica i studenata, što nam je doista daljni poticaj za što kvalitetni rad. Prvenstveno što nas sve skupa potiče je edukacija. Da mladim generacijama prenesemo znanje, da ih osposobimo za što kvalitetniji samostalni rad i da u svojoj medicinskoj profesiji ovladaju onim znanjima i vještinama koja su potrebna za izazove koje nameće novo vrijeme. Sa ulaskom u Europsku zajednicu morali smo i mi se prilagoditi brojnim procesima. Bolonjski proces je donio isto tako iskorake koje moramo slijediti i temeljem svega toga moramo reći da je svima nama drago što možemo te sve suvremene spoznaje implementirati i u svakodnevnom radu da ih možemo našim studenticama i studentima dalje prenositi kako bi one mogle, oni, svi oni mogli usredotočiti na što kvalitetniji rad sa pacijentima. Polaznici zapravo ovog studija sestrinstva, gdje oni obavljaju neku praksu, da li imaju praksu kako? Sve je to propisano i standardizirano. Uz to što su uključene i sve zdravstvene ustanove s područja Krapinsko-zagorske županije od opće bolnice Zabok i bolnice hrvatskih veterana te specijalnih bolnica u Krapinskim Toplicama, Stubičkih doma zdravlja Krapinsko-zagorske županije, specijalne bolnice Katarina, specijalne bolnice Magdalena u Krapinskim Toplicama. Znači, i surađujemo i sa velikim brojem zdravstvenih ustanova i kliničkih bolničkih centara i klinika u Zagrebu, ali i u drugim dijelovima Hrvatske, s brojnim drugim privatnim ustanovama, bolnicama, poliklinikama i u biti upravo je ta sinergija, zajedništvo da se velik broj vrhunskih zdravstvenih ustanova uključuje u taj edukacijski proces sa vrlo velikim brojem kvalitetnih zdravstvenih djelatnica i djelatnika najviših akademskih stupnjeva. Ono što našim studenticama i studentima nudi i garantira i najbolje rezultate u njihovom školovanju i edukaciji. Da li ovi studenti nakon završenog ovog studija ostaju u Hrvatskoj ili oni idu trbuhom za kruhom? Gledajte, teško je reći nekakve precizne podatke. Nama je prvenstveni cilj da ojačamo naš zdravstveni sustav i da što više diplomiranih, mislim, što više odgojimo prvostupnica sestrinstva, odnosno prvostupnika sestrinstva, koji će moći pomoći u podizanju kvalitete u našim bolničkim i vanbolničkim zdravstvenim ustanovama. Sigurno da je svima nama cilj da što više naših završenih prvostupnika i prvostupnica ostane u Republici Hrvatskoj i nadamo se da će u budućnosti biti sve više takvih slučajeva, jer sigurno da u našem zdravstvenom sustavu postoji velika potreba za takovim kadrovima. Trudnoća je za svaku ženu veliki izazov, pogotovo ako je to prva trudnoća. No kako bi trudnoća prošla u najboljem redu i kako bi buduće majke dobile odgovore na brojna pitanja ali i brige, u Zagrebu postoje radionice za trudnice i njihove partnere. Posjetili smo jednu radionicu i saznali što sve trudnice mogu naučiti kako bi ovaj najljepši period svog života proživjeli bez dodatnog stresa i brige. Prva
Ova trudnoća velike izazove i za buduću majku i za njenog partnera, ali uz trudnoću dolaze i brojna pitanja na koja tražite odgovore. Najčešće prvo bacite pogled na internet, pa možda onda na neku stručnu literaturu. U današnje doba postoje različiti načini na koje se može doći do potrebnih informacija, a jedan od načina su i radionice za trudnice. Radionice su namijenjene svim trudnicama koje se žele pripremiti prije poroda. Ova radionica je nekako sažeta priprema za porod i za posporođajno razdoblje. Tako da koncipirali smo je da odgovorimo na ona pitanja koja nam trudnice inače najčešće postavljaju. Zato smo je dali tako znakovit naslov "A što sad?" Jer žene se pripremaju i onda krenu trudovi i one se stvarno nađu u filmu "Što sad?" Tako da napravili smo ovu jednu jezgrovitu stvarno pripremu da sa puno praktičnih informacija i primjera iz prakse da se znaju ponašati u toj datoj situaciji, da ne dođu u bolnicu prerano i da se i partner pripremi, da i on isto stekne nekako samopouzdanje u toj situaciji. A ova druga radionica je više priprema za babinje, gdje govorimo o tome što se događa s majkom, što s bebom, što s njezinim tijelom, što može očekivati od svog novorođenčeta i kako da se bolje snađe u toj situaciji, da izgradi svoj krug podrške. Zanimalo nas je koji su najčešći strahovi trudnica i čega se točno boje. Strah od boli i o tome, toga se prvog dotičemo na radionici o porodu. I općenito, što poslije kad beba dođe, kako što s bebom, što se događa, što je normalno. Zapravo je to pitanje što je normalno, je li ovo normalno najčešće kod mladih mama. Kakav je osjećaj imati trud, što se događa u rodilištu, koja su moja prava, smijem li ja to? I to je onda na čemu radimo, da objašnjavamo ženama da su doktori i babice tu za njih i da one smiju sve što žele. Za vrijeme trajanja trudnoće i za vrijeme poroda jako je bitna podrška partnera i najbližih osoba. Jako je važno da je partner u svemu tome i meni je moj suprug bio uz mene svaki korak puta, ali bitan je cijeli sustav podrške. To naglašavamo i na radionicama, da je tu cijela obitelj, cijela zajednica koju smo mi nekako izgubili u ovom modernom načinu života, ali da svih uključimo, pogotovo nakon što se beba rodi. A ono što je važno reći za partnere je da je to jako emotivan događaj i za njih i da oni često nisu spremni na sve to što će se dogoditi. Zato je važno da partner i trudnica skupa prolaze te pripreme i da su oboje spremni za taj događaj. Jer ova radionica danas o porodu baš pohađaju je trudnice i partneri, tako da oni skupa znaju što mogu očekivati, kako da on njoj bude što bolja podrška i kroz trudnoću, a pogotovo na sam dan poroda. Mučnine kod mnogih trudnica zapravo traju cijelog dana, no ne moraju početi ujutro već u bilo koje doba dana. Što uzrokuje mučnine, točnog odgovora nema. Ali Jasmina je dala par savjeta o tome kako ih se ona riješila. Jako puno odmora, džumbir, badem. Najčešće dok izvrtite sve te savjete koje vam daju, prvo 3 mjeseca prođe i mučnine same od sebe prestanu. Ali ono što je važno je da u tom procesu slušamo svoje tijelo i da postoji razlog zašto smo i toliko umorne i zašto nam je nekad loše, da možda je to znak da trebamo usporiti i više se posvetiti sebi i stvari kojima se sad događaju s nama. Njihova radionica namijenjena je za trudnice kojima ovo nije prva trudnoća. Grupe za radionice su male kako bi atmosfera bila dosta opuštenja i kako bi se svim trudnicama mogli jednako posvetiti. Jako je dobro ponovno čuti sve te informacije, jer uvijek kada dođeš prvi puta, većina ti, neke informacije ti jednostavno zaboraviš ih. Kad dođeš drugi put, gledaš to drugim očima i onda pokupiš nešto što ti je sada bitnije. Grupe su jako male, jer smo zaključile, prvotno su bile grupe možda 15 ljudi, ali onda smo zaključile da je bolje raditi u manjim grupama, jer je jako opuštena atmosfera, ovako sjedimo u krugu i kroz razgovor nekako im prenesemo to znanje, a onda one se osjećaju puno slobodnije da postave neka pitanja koje u većoj grupi kad to izgleda kao predavanje ne mogu. Tako da imamo vremena i možemo se posvetiti svakome ponaosob i odgovoriti na pojedinačna pitanja. Organizatorice radionice su tu za vas, ako imate brojna pitanja. A tražite odgovore na ovim radionicama, možete doznati sve što vas zanima o trudnoći i porodu. Stručne osobe će odgovoriti na sva vaša pitanja, a možda i ublažiti neke strahove koje imate. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve u emisiji "Ključ zdravlja". Pratite nas idući tjedan i čuvajte svoje zdravlje.